stolari reći svoje, da li se ostaje ili se plovio. Koji je u stvari, ako se ne varam, na poziv gospodina župana i ministar tu danas u županiji, a mi smo se ubacili u taj protokol i imali smo sreću da ministar ima dovoljno vremena da nas posjeti na licu mjesta. Vi znate, mediji su dosta pratili dobro, bila je strategija razvoja turizma, prezentirala na javnosti u 5. mjesecu prošle godine, operativni plan razvoja, odnosno realizacije te strategije razvoja turizma. Mi smo po tom operativnom planu i postupali. Znači, osnovali smo firmu Vir Turizam prije par godina, sad smo je rekonstruirali, pojačali je sa provjerenim turističkim kadrovima na čelu sa gospodinom Mirčićom. Mislim da smo već prošle godine napravili ogromne pomake u matematičkom i statističkom smislu. Došli smo na 3. mjesto po broju noćenja i po broju dolazaka u Zadarskoj županiji. Znači, samo grad Zadar kao središte županije i kulturno, društveno, turističko središte ispred nas i grad Biograd kao eminentno turističko središte naše države. Sve druge destinacije koje su, ja bih rekao, i razvikanije i bolje uređene, ili barem je percepcija da su bolje uređene, su daleko, daleko iza nas u tom statističkom smislu i mi se, što se noćenja tiče, povećanje preko 25% bilo prošle godine, što se dolazaka tiče 19% i približili smo se brojci od milion noćenja, što nas svrstava praktično među 20 najjačih turističkih središta na Jadranu, što se noćenja tiče. Mi moramo biti iskreni i otvoreni da mi kao destinacija organiziranog turističkog smještaja ne postojimo ni dan danas, ali se trudimo. I evo, i dolazak župana danas i dolazak ministra turizma nam daje za pravo da svi ovi naši projekti koje smo po meni realno planirali, a to je u sljedećih 5 do 10 godina uložiti otprilike 30 miliona eura, znači otprilike nešto više od 200 miliona kuna, što javnoga, što privatnoga novca. Znači, ne radi se o nekim basloslovnim, kako bi ja to, senzacionalistički najavljenim projektima, 500 miliona, milijardu eura i ovo ono. Mi smo sebe nekako uglavili u realno. Smatramo da je općina Vir zajedno sa svojim partnerima sposobna svake godine uložiti par miliona eura u turistički razvoj, razvoj turističke infrastrukture, nadogradnje, ali i turistički smještaj kapaciteta. Prvi u toj strategiji, a najlakši u financijskom smislu, je i rekonstrukcija nultog spomenika kategorije Virskog svetionika. Zajedno sa Plovputom, kao državnom firmom, smo krenuli u rekonstrukciju tog objekta i on će biti prvi svetionik na Jadranskoj obali sa 5 zvjezdica. Ja se nadam da sve ono što smo planirali u budućnosti, da će rezultirati za 2 godine, najkasnije i novim hotelom u centru Vira sa najmanje 120 soba, sa svim sadržajima koje jedan hotel mora imati da bi postao centar mjesta i življenja, ne samo u sezoni, nego van sezone. A sve ovo drugo što smo zacrtali od mogućeg kampa, turističkog naselja, daj Bože da se ostvari, a mi ćemo sve zajedno u suradnji, ja se nadam podršku, a sama činjenica da je gospodin župan i ministar tu, daje nam za pravo da vjerujemo u njihovu podršku. Evo, ja zahvaljujem, ja bi najprije gospodinu županu dao riječ, a onda neka ministar završi. No, hvala lijepo, ja ću... Samo malo. Jer smo se već mi čuli u zgradi županije povodom dolaska ministra na području Zadarske županije, a ovdje smo sada na Viru, koji, kao što znate, ima dosta svojih problema, ali ima dosta svojih i perspektiva, potencijala koje treba iskorištavati na jedan bolji način i popravljati ove pogreške koje su se događale u prošlosti. U tom smislu, svakako da treba svatko od nas sukladno svojim nadležnostima preuzeti ulogu i rješavati te probleme i jačati kvalitetu življenja na ovome našem otoku Viru, eto, koji vidimo da je značajno zastupljen u našim ukupnim turističkim rezultatima. I županija će u tom smislu pomoći, pomagali smo i kroz izradu prostornih planova koji su podloga za svaku gradnju, a imamo i ovaj naš odjel vezan uz legalizaciju objekata koji trebamo također ovdje riješiti na Viru. Pomagali smo koordinirajući također i u izgradnji komunalne infrastrukture, ceste i vode koja dolazi do Vira. Eto, i sa ovim aktivnim pristupom koji ima
načelnik sa svojim timom, ja se nadam da će se kvaliteta komunalne i društvene infrastrukture na Viru pojačati, da će tome doprinijeti i ovi turistički projekti kao što je ovaj ovdje iza nas, eto, i da će Vir biti uspješna sredina. Eto, ministra ste čuli prije, čut ćete ga i sada, to ja ne dužim previše. Kad su predložili kolege iz Vira da dođem pogledati rekonstrukciju svjetionika koja je još u tijeku, dakle nije gotovo, pristao sam iz razloga što je to početak turističkog, a rekao bih i općeg, repozicioniranja Vira. Budimo realni, Vir do sada nije imao pozitivne turističke atribute uza svoje ime. Veseli me da je ovo početak jednog drugog razdoblja turizma i ukupnog razvoja Vira. Veseli me da se to radi očigledno sustavno, planski, da postoje strateški dokumenti koji definiraju osnovne smjernice turističkog razvoja Vira. I siguran sam da će ovo biti doprinos jednom drugačijem turizmu Vira, Zadarske županije i Hrvatske. Naime, ja vidim budućnost hrvatskog turizma u kombinaciji mix-use turističkih resorta, u kombinaciji poboljšanja kvalitete postojećih turističkih kapaciteta, u podizanju kvalitete takozvanog privatnog smještaja i kampova, a sve to skupa treba biti bazirano na doživljajima i emocijama. Ako je neka lokacija pogodna za nezaboravne životne doživljaje i emocije, onda je to sigurno ovaj svjetionik. Ja sam uvjeren u njegov poslovni uspjeh i siguran sam da će nakon završetka investicije ova lokacija biti tražena na način da će ubrzo preći na cjelogodišnje poslovanje. Čestitke kolegama koji su došli na ideju i koji rade ovaj projekt. Evo, slobodno, ako imate kakvi pitanja, na raspolaganju smo, evo, svi troje. Evo, pitanje i za vas i za gospodina ministra isto. Vjerujete da je ovaj projekt, pa makar za početak, dovoljan da bi se promijenila percepcija jedne destinacije? Dovoljan je za početak, ali nije dovoljan za ukupnu promjenu. Dakle, sigurno da tu treba činiti dosta na području cijelog otoka. Dobio sam informaciju da se rade, spomenuo sam, strateški planovi. Nisam do kraja upoznat sa detaljima tih planova, ali sigurno da obzirom na stupanj izgrađenosti otoka Vira i stupanj, odnosno površine slobodnih budućih eventualnih i potencijalnih kapaciteta, omogućavaju da se postojeći negativni ili barem do nedavno negativni predznak ispred imena otoka Vira popravi. Dakle, naravno, ovisit će o tome što će se događati na otoku, ali mislim da je, i siguran sam da je ova investicija pravi početak, rekao sam, tržišnog i turističkog repozicioniranja otoka. Da li će se tu događati manja ili veća turistička naselja, da li će se tu događati izdvojene, pod navodnicima, kuće na selu, štancije sa poljoprivrednom proizvodnjom, naravno, to prije svega ovisi o opredjeljenju vlasti, odnosno žitelja ovog otoka. No sigurno da ono što sam vidio do sada, dolazeći ovdje na lokaciju svjetionika, sigurno pruža kvalitetnu mogućnost budućeg turističkog razvoja. Hvala lijepo, gospodine župane, gospodine načelniče, kolegice i kolege. Prije otprilike 2 mjeseca, kad je župan sa suradnicima boravio u radnoj posjeti ministarstvu, kad smo razgovarali o turističkim pitanjima, da ne kažem problemima ili mogućnostima unapređenja turizma na području ove županije, dobio sam poziv za posjetu u vašoj županiji, 4. po značaju turističkoj županiji Hrvatske. I evo, nekako smo iskombinirali da današnji dan, u današnjem danu spojimo radni dio koji evo odrađujemo i gdje smo pri kraju sada sa svečanim dijelom koji je planiran večeras na otvaranju hotela Jadera. Slažući protokol, postavilo se pitanje, postavila se mogućnost posjete Viru i da budem iskren, u početku sam pitao šta ćemo na Viru. I okidač za odluku doći na Vir je u biti bio dvostruki. Prvo je naravno ta vaša investicija u svjetionik, interesiralo me kako to izgleda, što će se tu dogoditi sa svjetionikom, na koji način vi zamišljate, razmišljate, početi mijenjati
sliku otoka sa dva lica, u sliku otoka sa jednim kvalitetnim i lijepim licem. I drugo, naravno, htio sam vidjeti, budući da do sada nisam imao ove prilike, Vir sam po sebi, Vir koji, potpuno otvoreno govoreći, do sada u percepciji mene, a vjerujem i većine žitelja ove zemlje, nije imao pozitivnu percepciju, prije svega iz razloga poznatih, da ne idemo detalje, iz razloga bespravne gradnje, iz razloga što se sve tu događa. Danas mogu reći samo da nakon onoga što sam vidio, što smatram kao okidačem, odnosno pokretačem novog turističkog i drugačijeg turističkog razvoja Vira, nakon onoga što sam čuo o načinu na koji se planira turistički razvoj Vira sustavno, planski, uz pomoć stručnih institucija koje znaju taj posao, da sam zaista uvjeren da Vir može postati otok sa jednim licem, otok sa licem koji će početi polako zaboravljati sve ono negativno što se događalo u povijesti i polako početi pretvarati svoje prirodne potencijale u kvalitetu razvoja turizma. Neke stvari, naravno, neće biti moguće promijeniti, neke stvari su tu čvrste, fiksne, ali ja još uvijek vjerujem da ovih 85% područja koje je ostalo nepokriveno sa kvalitetnim planovima, sa kvalitetnim investitorima i sa razvojem, pod navodnicima, sa glavom, može postati dovoljno atraktivno da Vir definitivno promijeni atribute koji su ga do sad obilježavali. Svjetionik vidim samo kao okidač, kao pokretač, kao nešto, kao prva tema temeljem koje će se o Viru početi drugačije pričati. Pred vama još puno posla. Svjetionik neće promijeniti sliku Vira, ali ukoliko se dogode neki projekti o kojima sam danas čuo i ponavljam, ukoliko se ti projekti dogode i realiziraju sustavno, kvalitetno, mislim da se zaista može dogoditi i kreirati jedna drugačija turistička, a time i životna priča. Ja u ime Ministarstva turizma želim ponuditi partnerski odnos u vašem projektu. Mi možemo neke stvari u okviru naših ingerencija učiniti, potaknuti, doprinijeti da se to zaista dogodi. Možemo participirati u kreiranju određenih zakona i odluka vlade koji bi mogli i trebaju snažno utjecati na razvoj vašeg otoka. I evo, ja danas nudim taj partnerski odnos Ministarstva turizma prema vašoj općini, sve sa ciljem i nadam da će zaista Vir postati, barem u ovom dijelu koji je do sad turistički neizgrađen i nevaloriziran, nešto zbog čega će gosti zaista dolaziti na otok, na ovaj dio Jadrana, i nešto u čemu će gosti uživati. Želim vam uspješan turistički razvoj, želim vam dosta promjena u odnosu na ono što se do sad događalo na otoku Viru, a nakon današnjeg posjeta i nakon razgovora sa i načelnikom i gospodinom Mičićem, ja vjerujem da ste na dobrom putu. Evo, ja zahvaljujem i županu i gospodinu ministru, nećemo ih više opterećivati. Hvala. Ukravi, ne? Ukravi, hvala više od 5 minuta.